Naš sljedeći gost, nezavisni je saborski zastupnik iz kluba Mosta, Nino Raspudić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Vidim i pretpostavljam da ste vidjeli ovu vijest. Vidjet ćemo sada uskoro i obraćanje samog premijera. Dakle, Vrhovni sud potvrdio je optužnicu i presudu zapravo HDZ-u između ostalog. To je prvi puta u povijesti da jedna politička stranka u Hrvatskoj snosi ovakvu odgovornost. Prvi puta, ja se nadam i zadnji puta. Ovo je politički vrlo težak udarac HDZ-u. Čak bih rekao da je možda današnji dan simbolički početak druge republike. Uzevši obzir što se dogodilo u SDP-u, kako su se raskolili i ovu današnju presudu HDZ-u, smatram da sada konačno otvara jedno polje za potpuno drugačiju političku igru. Dobro, ono što možemo pretpostaviti da će reći u ovom slučaju predsjednik HDZ-a Andrej Plenković je da njegova stranka, odnosno stranka koju on vodi, kojom je on na čelu, nema nikakve veze sa ovim razdobljem za koji, kada se zapravo dogodila cijela ta. Vrlo je zanimljivo kako oni imaju veze s HDZ-om od prije 30 godina, a nemaju veze s HDZ-om prije 12 godina. Dakle, i itekako će sebi pripisivati simbolički kapital predsjednika Tuđmana i činjenice da je HDZ bio vodeća stranka u državi i formirao vlast kada izbore na neovisnost i obranjena, integrirana Hrvatska, a nikakve veze nemaju sa onim što se dogodilo 10 ili 15 godina poslije toga. To je smiješno, pogotovo ako uzmemo obzir da su i dan danas najbliži Plenkovićevi suradnici, oni koji su jednako blizu, uz jednaku količinu emocija su iskazivali Ivi Sanaderu, od Jandrokovića do Branka Bačića. Međutim, ono što mene zabrinjava tu najviše je što HDZ, ako i promijenio dlaku, a vidimo da nije promijenio ni dlaku jer su isti ljudi tu oko Plenkovića koji su bili oko Sanadera, definitivno nije promijenio ćud. Oni i dalje djeluju koruptivno, i dalje djeluju nepotistički, i dalje favoriziraju sukob interesa, o čemu najbolje govori sve ovo što se događalo oko izbora novog ravnatelja HRT-a. Dakle, to je doslovno nešto što se događa jučer i danas, a što potvrđuje da je to isti ovaj HDZ. Dobro, malo pojasnite, možda nisu svi pratili što se događa. Dakle, ponovljen je jutros ova sjednica odbora za medije. Ono što je jučer već bio komentar u Saboru je činjenica da je upravo izbor pao na osobu koja možda je u nekom potencijalnom sukobu interesa. Nije možda, nego jeste, i sama ta osoba priznaje u svojoj izjavi kod javnog bilježnika da je ona trenutno u sukobu interesa, ali da će prepustiti vlasništvo nad svojim firmama ako postane glavni ravnatelj HRT-a. Dakle, i sam to priznaje i daje izjavu drugačiju od one koju tekst natječaja traži, a to je vrlo jednostavno da kandidat nije u sukobu interesa, a ne da neće biti ako postane glavni ravnatelj. Gledajte, prošli glavni ravnatelj HRT-a, što je također jedinstven slučaj u Europi, da čelna osoba jednog javnog RTV servisa završi u zatvoru pod onako sramotnim optužbama za korupciju. I sad što se događa? Mi bismo očekivali da će u toj situaciji gdje ugled javnog RTV servisa srozan na nulu, da će proces izbora novog ravnatelja biti kristalno čist upravo radi te lupe javnosti i sasvim u skladu do najmanje sitnice sa zakonom i propisima. Međutim, što se dogodilo? Najprije je raspisan natječaj koji je, po mišljenju mnogih pravnih stručnjaka, protuzakonit, jer ne sadržava poveznice na, ili odredbe iz Zakona o braniteljima iz 2018. koji isto ova vlast donijela, tako će vrlo vjerojatno i sam natječaj pasti na Upravnom sudu ukoliko dođe do tužbi. A onda već od početka se zna da će vladajući izgurati kandidata Roberta Šveba. Robert Šveb predaje kandidaturu koju nadzorni odbor uopće nije trebao prihvatiti i poslati na saborski odbor jer nije dao izjavu kod javnog bilježnika da nije u sukobu interesa kao kandidat, kako propisuje tekst natječaja, nego je dao jednu drugačiju izjavu, ponavljam, da neće biti u sukobu interesa ako postane glavni ravnatelj, jer onda će se odreći vlasništva u tim spornim firmama. A osim toga, Robert Šveb je 2009. godine imao važnu funkciju na HRT-u. Dobio je od ovih iznad sebe nalog Vanje Sutlića i rukovodstva HRT-a da odabere ponudu C tada za prenošenje signala, preuzimanje signala i prenošenje svjetskog rukometnog prvenstva. I iz nekog čudnog razloga on to nije učinio. Nije se prijavio na taj tender. Dakle, ono što su mu nadređeni rekli nije izvršio i HTV izgubio ta prava koje je dobila jedna komercijalna televizija s kojom je kasnije Šveb surađivao, to je s njegove firme. Šveb je tada dao ostavku, otišao s HRT-a radi tog skandala i danas istu tu osobu oni guraju na čelo javnog RTV servisa. A vrhunac svega je bila jučerašnja sjednica Odbora za medije i informiranje, čiji sam član,
u kojoj vladajući kao svim odborima imaju većinu, međutim jučer nisu imali kvoruma. Od njih 7 je tu iz članova vladajući, 6 iz redova oporbe, od njih 7 dvoje deponiralo unaprijed glas, iako još nije bio iznesen službeno prijedlog. Na to je nas 6 iz oporbe napustilo sjednicu i njih 5 je ostalo od 13. Oni su normalno nastavili sjednicu i izglasali da je Robert Šveb kandidat koji ide na glasovanje u Sabor. Čime su prekršili, jasno je odmah bilo da su prekršili saborski poslovnik članak 50 stavak 1 koji kaže... Što je Jandroković, nije stigao ni reagirati, nije bilo potrebno. Reagirali su, oni su reagirali. Oni su... Odbor, ali kažem, da li je predsjednik Sabora isto upustio? Evo što se dogodilo. Dakle, oni su prekršili saborski poslovnik članak 50 stavak 1 koji kaže da saborska radna tijela odlučuju većinom glasova ako je prisutna većina članova. Pet nije većina od 13, dakle oni su nelegalno nastavili sjednicu i protustatutarno izabrali, donijeli odluku o gospodinu Švebu. Mi smo odmah reagirali tim dopisom predsjedniku Sabora i predsjednici odbora. Kad pola sata nakon toga, jučer poslije podne se to događa, dobivamo poziv na novu sjednicu koja se je zakazana za jutros u 8:30 sa potpuno istim dnevnim redom. Dakle, to je klon jučerašnje sjednice. Kako je objašnjeno zbog čega se ponovo sastajete? Dobili tu zadovoljštinu nikako, da čujete? Nismo dobili objašnjenje, nisu poništene odluke jučerašnje sjednice, niti je razjašnjen pravni status jučerašnje sjednice. Ja sam odbio i obavijestio sam članove odbora i predsjednicu, dok se ne razjasni pravni status jučerašnje sjednice, to jest dok ne dobijemo službeno očitovanje koje smo zatražili u toj sjednici, da ja ne mogu prisustvovati klonu te sjednice dan nakon sa istim dnevnim redom. U šumi ovih informacija danas ima tu jako puno tema i ovih koji se zapravo najviše tiču hrvatskih građana, njihovog života, od rasta cijena energenata. Što je onda na kraju odbor zaključio? Odbor je naravno kandidirao kandidata Roberta Šveba unatoč tome, dakle, što je vrlo vjerojatno protuzakoniti natječaj, što je njegova kandidatura nevaljana, što je jučer su donijeli odluke, danas održavaju istu sjednicu, a jučerašnja nije poništena ili nije joj dano tumačenje njenog pravnog statusa. Dakle, jedan netransparentan, mutan, protuzakonit i protuposlovnički proces od početka do kraja. I kako možemo očekivati bilo kakvu promjenu nabolje u rukovođenju HRT-om? Evo, to vam je HDZ jučer i danas i to nam puno govori o toj priči koju će Plenković probati prodati za pola sata, kako njegov HDZ, to nema nikakve veze s HDZ-om od prije 12 godina, ali ima s onim prije 30 godina. Dobro, danas se inače u saborskom odboru raspravljalo o prijedlogu strategije borbe protiv korupcije. Između ostalog znamo i da ovih dana raspravljamo o novom zakonu za sprečavanje sukoba interesa. Jako puno se govori o tom članku 5. Mislite li vi da je to okljaštreno sada povjerenstvo s obzirom da ne može propitivati više ovo načelo povrede obnašanja javne dužnosti, što je bilo u nekim prethodnim slučajima? Vidimo sada da je točka neistina stavljena u cijelom nizu dužnosnika koji su se ogriješili o to načelo prema mišljenju povjerenstva, dakle od slučaja Helsinki, pa ima tu i Milanovićev put u Albaniju koji će isto ostati zatvorena priča. Dakle, čuli smo danas od predsjednice povjerenstva da je u tom smislu članak 5 gotova priča i da povjerenstvo neće više moći po njemu postupiti. Moje stajalište je stajalište kluba MOST-a je tu jasno. Mi podržavamo svaki prijedlog koji će ići u smjeru veće transparentnosti i otvorenosti prema javnosti djelovanja svih dužnosnika. Naravno, Povjerenstvo za sukob interesa ne smije postati neko parasudbeno tijelo. Naš najveći problem i dalje ostaje rad državnog odvjetništva i pravosuđa. Ali smatram isto tako da maksimalno treba olakšati rad i mogućnost uvida od strane Povjerenstva za sukob interesa. Mi smo tu jasni od početka. Vaš kolega iz kluba je uspio na antikorupcijsku sjednicu Vijeća antikorupcijskog pozvati glavnu državnu odvjetnicu. Međutim, nekako, nakon svega, to je bilo naravno zatvoreno za javnost, jer su vjerojatno i sami članovi tog vijeća očekivali da će ona pružiti neke informacije u povjerenju, naravno, članovima toga vijeća. Međutim, gospodin Grmoja je rekao da je razočaran, da je to bilo jedno gubljenje vremena, da sama odvjetnica nije rekla ništa više od onog što je ponovila nešto kasnije pred kamerama. I sada tu dolazimo do jednog drugog problema, a to je da se državno odvjetništvo često proziva da radi po nalogu same politike, u ovom slučaju vlade ili HDZ-a, na što je premijer prilično alergičan kad to čuje, odmah kaže da mu nije jasno zašto se to povezuje i sama glavna državna odvjetnica mora govoriti da ona nije da daljinski upravljač
HDZ-a, odnosno Banskih dvora, ali imamo slučaj, upravo sada povežem svojim člankom 5, odluku DORH-a da ne proslijedi Vrhovnom sudu ovaj izvanredni pravni lijek povjerenstva. I sada, ako ćemo ići izbrati 2 i 2, onda možemo opet zaključiti da je tu možda bilo nekih namjera. Ja ću samo podsjetiti na nešto. Mislim, to je neki dojam, to ne mora biti to višestruko, tako, ali tako, višestruko tako je iznosi u javnosti, a što nadam da će kad tada dobiti nekakav epilog. I sama ta činjenica dovoljno govori o radu Državnog odvjetništva. To je ono što je iscurilo na Wikileaksu, kako je prije 10 godina tadašnji glavni državni odvjetnik Mladen Bajić podnosi raporte u američkoj ambasadi i pokazuje povjerljive dokumente. Ništa više ne treba reći o radu tog tijela, a i svi ovi kasnije su bili ili nekakvi zamjenici ili pomoćnici tih ljudi tada. U svakoj demokratskoj zemlji bi taj ko bi stranom veleposlanstvu pokazivao povjerljive dokumente iz te pozicije glavnog državnog odvjetnika podnosio raporte u istragama koje vodi i davno završio u zatvoru. Toliko od državnog odvjetništva. Dobro, što mislite, je li povjerenstvo sada ima zapravo smanjene ovlasti ili novi zakon? Pa očito da ima smanjene ovlasti, ali kažem, ne treba mistificirati značaj i ulogu samog povjerenstva za sukob interesa u situaciji gdje nam je pravosuđe dobrim dijelom takvo kakvo jeste, a i državno odvjetništvo. Dobro, što u tom smislu očekujete? Danas je bila saborska rasprava o novom predsjedniku Vrhovnog suda. Jasne su i njegove ovlasti što on može, vjerojatno malo pretjerano reći da on može biti neki reformator hrvatskog sudstva ili pravosuđa, ali sigurno neki korak naprijed jer iz njegovog nastupa, iz njegovih odluka, iz njegovih presuda se može zaključiti da je on prilično samostalan čovjek koji ne suflira i ne dogovara ispod stola, što bi se. Kandidat Dobronić će imati našu potporu na glasovanju, to smo rekli u startu. Kako je na kraju došlo do toga da će ga i vladajuća većina prihvatiti, ne znam. Ja pretpostavljam da se radilo možda o nekim europskim pritiscima na Plenkovića, da ne može jedna tako važna institucija ostati dugo upražnjena i sad politički gledano skor tog sraza Plenković-Milanović u ovom slučaju bio Plenkovićev poraz. Zašto vam je to toliko bitno naglasiti? Mislim, na kraju su se morali dogovoriti. Zato što je to činjenica i što su oni bez valjanih razloga ne samo odbijali kandidatkinju koju je već jednu predložio predsjednik, nego je on i nekim parakanalima isticao neke svoje kandidatkinje, što je skandalozno. Nije predsjednik vlade taj koji kandidira. Tu je ustav vrlo jasan. Predsjednik predlaže kandidata, Sabor ga odabire. A vidjet ćemo kako će to funkcionirati i kada je u pitanju samo pravosuđe i naravno novo lice, odnosno novo ime na čelu Vrhovnog suda. Vratimo se još samo nakratko i na temu dana koja je zapravo bila cijelog dana prije nego što je puknula ova vijest oko Vrhovnog suda. Kako se vlada snalazi u ovim životno važnim pitanjima? Dakle, kada je u pitanju inflacija, visoke cijene, očekujete li vi tu neke konkretne državne intervencije? Za sada se ipak svodi to na neko promatranje i ovo što smo čuli od samog ministra rada, podizanje te minimalne plaće. Je li to put za ovu trenutačnu situaciju? Ne može se ništa raditi nekakvim hitnim pojedinačnim potezima u ovakvoj situaciji sada rasta cijena goriva, očito i inflacije koja je puno veća od onoga što priznaje Državni zavod za statistiku. To vidimo svakodnevno. Ova vlada je potpuno pogubljena u tom pogledu. Mi gubimo korak za ostalim evropskim zemljama. Trenutno smo predzadnja zemlja u Evropskoj uniji. Samo je Bugarska iza nas, a i ona bi nas pretekla da nije bilo ovog malog općeg zastoja vezanog uz koronu zadnje dvije godine. U tom smislu je paradoksalno da se predsjednik vlade Plenković hvali činjenicom da razmjerno dobivamo najviše pomoći iz Europe, ali mi to dobivamo zato što smo najjadniji i najbjedniji. Mi smo postali neka vrsta ono što je Kosovo bilo u Jugoslaviji, to je Plenkovićeva Hrvatska u Evropskoj uniji. Dakle, neki najnerazvijeniji dio za kojeg ostali izdvajaju, a on se zamislite time hvali. Bilo bi nepošteno da je on mjesec dana ili pola godine ili godinu dana na vlasti reći to je njegova krivica, ali on već 5 godina upravlja Hrvatskom, a 5 godina je, složit ćete se, jedno ipak ekonomsko razdoblje jednog dužeg ciklusa gdje su se stvari sigurno mogle promijeniti nabolje. Dakle, to ovo stanje danas u Hrvatskoj, ako se usporedimo sa drugim evropskim zemljama, prije svega zemljama koje su bile iza nas u bliskoj prošlosti, je isključivo krivnja njegove vlade. Dobro, ali sudeći po stanju u oporbi, on može biti miran. Nemamo sad sljedeće 3 godine, bar pretpostavljam da nećemo imati izbore. Vi ste sad malo prispomenuli isto ovu situaciju u SDP-u. Došlo je do jednog raskola. Probleme imao i Domovinski pokret.
Most nije profitirao u smislu rasta rejtinga, vi ste tu stabilna stranka koja se vrti na 7-8%, ali to je sve, što bi se reklo, sitni zub. Dakle, niko u ovom trenutku ne ugrožava ni premijera, ni vladajuću većinu, niti oporba u ovom trenutku na neki način može parirati snagom argumenata i pritiskom na vladu Andreja Plenkovića. Snagu argumenata ste čuli i mogu je reći po puno drugih stvari. Ja se ne bih složio. Oni imaju nešto manje od 30% po svim anketama HDZ, s tim da nema nikakav koalicijski potencijal s bilo kime ko trenutno prelazi prag. Ako gledamo glasove ljevice, po anketama taj zbroj glasova SDP-a Možemo, sada i Socijaldemokrata, taj zbroj je više manje uvijek isti. I to je nešto oko čega bi se Plenković i HDZ-ovci trebali zamisliti. Dakle, oni nemaju s kime koalirati više od ovih koji prelaze prag, a sami nemaju dovoljno ni da sutra izbori da osvoje vlast. Tako da taj nekakav spin koji se pušta u javnost, evo oporba ne postoji, oporba se raspala, nema oporbe, ima oporbe. Barem što se nas tiče, mi smo čvrsti, postojani i nastavljamo raditi dalje. Ja sam siguran da nećemo imati prijevremene izbore, jer je trenutno takvo stanje u Saboru i toliko je saborska većina ovisna o Plenkoviću, a možda i pokoji potencijalni dodatni žetončić, ali isto tako sam siguran da će za 3 godine stanje biti na izborima bitno drugačije. Zašto to mislite? To je sada jako teško predvidjeti. Vidjeli smo zapravo i prema ovoj pandemiji da se situacija može brzo preokrenuti. Neki dan je ovdje gostovao i političar isto s desnog pola koji kaže da nije bilo pandemije da bi se zapravo HDZ doživio sudbinu SDP-a, da bi se raspao. Međutim, kako ova cijela izvanredna situacija je pokrila neke probleme, HDZ na tome na kraju profitirao. Ali da bi tu bilo svega. Ljudi su manje skloni u situacijama egzistencijalne ugrozbe promjenama. Dakle, oni su raspisali izbore kad su ih raspisali. Izlaznost je bila samo 46,9%. Sva njihova klijentela je izašla. I unatoč tome nisu mogli skrpiti većinu drugačije nego da kompromitiraju 8 manjinskih zastupnika koji su prvi put odlučivali o tome ko će formirati većinu. I na takav način su nategli to opet jedva do 76. Tako da nemaju oni puno nekakvog manevarskog prostora, a ovo sve što rade i što se događa do sada, kako po pitanju COVID krize, tako i ekonomskog stanja u zemlji, im ne daje pravo srednjoročno za optimizam. Dobro, ali Stičiću, već ste spominjali taj evropski novac, naravno ne u ovom obimu koji nam stoji na raspolaganju. Pitanje je to kapaciteta. Dosadašnja praksa je pokazala da ne možemo apsorbirati sav novac koji dolazi iz evropskih fondova. Međutim, puno tu stvari se može riješiti ako se vlada uozbilji i doista iskoristi to za te neke reformske poteze koji su najavljeni. U ostalom, imamo taj nacionalni plan oporavka i otpornosti. Možda nije samo lista lijepih želja, jer, kažem, taj novac postoji. Novac treba promatrati kao socijalu, ponavljam, koja se davala Kosovu u bivšoj Jugoslaviji. Zašto se Kosovo, uvjetno rečeno, ne bi razvijalo? Naravno, ne mislim time da je to krivnja kosovskog naroda. To su vrlo sposobni i poduzetni ljudi, jer Kosovo je bilo de facto pod okupacijom u Jugoslaviji i nije se ni moglo razvijati u takvom stanju, kao što je Hrvatska danas pod okupacijom jedne koruptivne klijentelističke mreže, kao što je pokazala i ova presuda. I dok se toga ne oslobodimo, u Hrvatskoj nema rasta. Jednostavno, u ovoj zemlji nema pravne i poslovne sigurnosti, a i ne može je biti kada se vama od razine ministarstava, državnih agencija do načelnika općina investitor mora plaćati političke rekete i tu koruptivnu hobotnicu. Pa evo primjer vjetroelektrana vam je to pokazao. Zašto se razvila Slovačka ili Poljska? Zašto njemačka automobilska industrija je toliko ulagala u jednu Slovačku i otvarala tamo pogone, a nije u Hrvatsku? Pa pogledajte samo, krenite od afere vjetroelektrane, pa će vam biti jasno. Pa vi tu morate potplatiti do ovog najnižeg čate do velikih čata da bi uopće mogli poslovati. U takvoj situaciji pravne i poslovne nesigurnosti jasno je da nema investicija. A oni nemaju kapacitet ovakvi kakvi jesu da išta tu promijene u sljedeće 3 godine. Na tome temelji moj pesimizam po pitanju stanja u Hrvatskoj, ali i naš optimizam po pitanju ishoda sljedećih izbora. Dobro, kada spominjete te izbore, pa ni Most nema sad nekih velikih koalicijskih potencijala? Ili? Nisam siguran. Evo sad da slučajno se nešto dogodi, izvanredne su izbori, šta, kud, gdje, ko, s kim? Mi imamo vrlo jasan program i nismo spremni kompromitirati temeljne točke našeg programa.
Dakle, to je Most, iako tada nisam bio u politici, jasno pokazao jer izlazio iz vlasti. Koristite argument da to nije... Ali Mostu se uvijek zamjera da je dva puta koruptivni HDZ, kako ga vi nazivate, doveo na vlast. Nije ga doveo Most, nego su ga doveli građani Hrvatske. Dakle, postiću vas prvi put... Most, ali, ne, prvi put je ljudi izaberu političare, napravi se odnos snaga i ti ljudi sklapaju... Tu narod ponekad zna biti prevaren. Nisam ja tu da budem odvjetnik onoga što je bilo prije mene, ali ću postiti da su prvi put HDZ i SDP završili su... Za bivša vremena. Ne, ali nije... Gdje je tu Most pogriješio, ponovit ću, prvi put su u egalu završili HDZ i SDP. Vode pregovore s jednima i s drugima, saznaju da jedna strana iza leđa pregovara sa dijelovima tada te široke platforme koja je bila Most, želi ih prevariti, sklope vlasovima drugima. Izađu, sruše tu vlast kad vide da ne mogu tu svoje političke vrijednosti ispunjavati. A drugi put je HDZ dobio izbore. Dakle, hrvatski građani su doveli HDZ na vlast. A Mostu se s druge strane prigovara i dan danas. Dobro, vi samo kritizirate, vi ne želite ući u vlast, preuzeti ipak odgovornost. Da, ali drugi put je ušao u koaliciju s Mostom jer mu nije bilo dovoljno da radi vladu s nekim drugim. To je ono što Most cijelo vrijeme opterećuje. Dakle, nema tu nikakvog opterećenja. Dakle, Most je u oba ta slučaja dokazao za razliku od HNS-a, za razliku od manjinaca, od puno nekih drugih, da su im važnije njihove političke vrijednosti i programski ciljevi nego obnašanje vlasti. Ako su išta dokazali, to su dokazali. Zato sam i stao uz njih izašao na izbore. Dakle, to su pošteni ljudi dobrih namjera, uz iskustvo koje je stečeno i nekakvo znanje i poznavanje dublje politike i političke scene, siguran sam da će se vrlo brzo igrati puno pameti. Pratit ćemo i to. Hvala vam lijepo na današnjem gostovanju. Hvala vama na pozivu.